novim fosilima Multi Platinum Award uoči drugog slavljeničkog koncerta u Lisinskom. Zoran pjeva Arsena 7.12. u Laubi. Gazde, gosti Dalibor Petko Showa. Premijera spota Ti si moja sreća izvodi Ad Astra featuring Nika Antolos. Uoči drugog slavljeničkog koncerta u Lisinskom, najtiražnijoj pop grupi Novim fosilima za 50 godina diskografskih postignuća, uručeno je posebno priznanje Hrvatske diskografske udruge Multi Platinum Award. Uvijek smo imali veliku podršku i vjetar u leđa i danas isto Croatia Records je naša kuća i zato nam je specijalno ovoga drago priznanje, jer eto, nije malo proživjet i preživjet 50 godina je. Kao naš Marinac. Da, ja ovaj 55 godina života i 50 godina i 50 godina ovaj diskografije naše. Priznanje im je uručio predsjednik Hrvatske diskografske udruge i direktor Croatia Recordsa. U dokumentarnom filmu koji su napravili za ovaj koncert i za ove sve koncerte koji slijede su lijepo pokazali od onih prvih singlica do prvih ploča do fenomenalnih uspjeha. Jednostavno to se ne može više mjeriti ni jednim poznatim trofejom i zato smo se mi odlučili za jedno svjetsko multi priznanje koje se zove Multi Platinum Award i ako iko zaslužuje, Fosili to zaslužuje. Tom je prilikom uručeno i posebno priznanje Vladimiru Kočišu Zecu za 50 godina uspješne karijere. Ja sam krenuo kao kant autor i sa svojom prvom grupom Biseri i to ta vjernost Jugotonu, odnosno sadašnje Croatia Recordsu, traje evo isto punih 50 godina i to se nekako poklopilo. Ja sam došao u Novi Fosil 76. godine, gradili smo zajednički karijeru. Meni je svaki trenutak gdje je bio uspjeh mene kao izvođača, uspjeh grupe, za mene bio veliki trenutak. Pa nekako bih rekao da je možda kruna Novi Fosila bila 87. godina u Bristolu na pjesmi Eurovizije i pjesma je Wanna Dance, četvrto mjesto, jedno jako lijepo, respektabilno mjesto. Onda, kad je Dobra stara vremena postao sve bivši jugoslavenski hit i dan danas, ne samo, nego i u zemljama istočne Europe, u Sovjetskom savezu bila hit, na zapadu, mi smo je snimili i na nekoliko svjetskih jezika i tako dalje. Priča o 50 godina grupe Novi Fosili dva put je rasprodala Lisinski, pa nas je zanimala atmosfera uoči drugog koncerta. Prvi je bio više stresan, ovaj, možda u malu dozu opušteniji, ali emocije kad izađemo van pred publiku, ja ću reći u svoje ime, ja se počnem trest, trese mi se glas, svaki komadić tijela, sve mi se trese, pogleda Marinka, njemu suze u očima, tako, ali preživimo prvu pjesmu i onda je nekak lakše. Da. Ja sam na prvom koncertu, kad smo odsvirali prvu pjesmu, ja sam došao Sanji i rekao sam, za mene je koncert gotov. Ja sam vidio reakciju publike, gotovo, imamo ih. Da, to je ta prva povrata. Zec je praktičara i ja sam isto emotivac, ja isto plaćem. I padam. I svi misle da padam. Ne, slučajno sam, sad da, gledam di stajem. Jer bo inače hitna intervenira. Ne. Sve je jako lijepo, vidite sami da mi možemo izdržati puno. Ja ću tražiti od sad na sljedećem koncertu da me čeka kisik. Izabine. I dvije bolničarke. Pjesme Rajka Dujmića donijele su Novim Fosilima dijamantne i platinaste naklade, a slušateljima pjesme koje su već sada obilježile nekoliko generacija. Zagrli me. Zoran pjeva Arsena 7. prosinca u Zagrebačkoj Laubi. Nastavak je to turnej kojom Zoran Predini i Damir Kukuruzović Django Group promoviraju istoimeni album, a koja je krenula u svibnju iz Opatije. Nastavila se spektakularnim koncertima u Labinu, Zagvozdu, Vinkuranu i Šibeniku, a sada će jedan od najprodavanijih albuma u Hrvatskoj koncertno biti predstavljen i u Zagrebu. Zoran pjeva Arsena 40. je po redu Predinov album objavljen u godini u kojoj ovaj uspješan kantautor slavi 40 godina glazbene karijere. Album je dirljiva posveta najvećem hrvatskom kantautoru, Arsenu Dediću. Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote?
gazde stižu u Dalibor Petko Show, a gledatelje ove nedjelje čeka prava ekskluziva. Naime, uoči izlaska novog albuma gazde stižu u naš studio svirati neke od pjesama koje dobro znate, ali i predstaviti nešto novo. Petko je ponovo pripremio nove izazove, a i gosti su bili pravo iznenađenje za gazde. Ako kažemo da je i gradonačelnik Milan Bandić zapjevao s gazdama, sve vam je jasno kakav vas show očekuje. Tu će biti i bendovi OSDS, Begini, Predrag Martinjak, Pegi, zatim ćemo se družiti s dvije ljubke dame, Antonijom Šolom i Vjekoslavom Bah. Neću zapravo ni sve otkriti, treba gledati ove nedjelje Dalibor Petko Show. Rekao sam u vjetar sam prišao. Budite s nama od 15 sati. Čekamo vas u ovom našem dobro provjerenom studiju, a družimo se i sviramo i pjevamo s gazdama. Neko baca kamen na slavu. Sad moram dalje daleko. Ti si moj.